Dragi gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u novu epizodu Jelačić grada. I ovog puta vam donosimo aktualnosti iz područja grada Zaprešića. Zato ostanite s nama. Na sjednici gradskog vijeća u Zaprešiću odlukom većine vijećnika usvojen je prijedlog proračuna grada Zaprešića za 2023. godinu. Sam proračun za narednu godinu iznosi će oko 35 milijuna eura, odnosno veći je za gotovo 19% od ovogodišnjeg. U Zaprešiću se održala 10. sjednica gradskog vijeća sa 17 točaka na dnevnom redu, od kojih kao najvažniju valja izdvojiti prijedlog proračuna grada za narednu godinu. Sama točka je usvojena većinom glasova, a proračun je od većine vijećnika ocijenjen kao razvojan i realan. Ovogodišnji proračun, dakle za ovu godinu koja je već na izmaku, smo nekako prošle godine nevoljko podržali i digli ruku za njega. Međutim, za ovaj proračun smo sa zadovoljstvom digli ruku iz razloga što smatramo da je nije konzervativan kao što je bio ovaj, već je razvojni, poticajni i ambiciozan. Je dovoljno da ga podržimo. Je, vijećnici Fokusa podržali su ovaj proračun jer smatramo da je ovaj proračun razvojni. Kao što rekao i kolega vijećnik Begić, prošlogodišnji proračun, možemo reći, bio je konzervativan. U ovom proračunu vidimo dosta razvojnih programa, dosta projekata koji se tiču razvoja grada Zaprešića, svih naših mjesnih odbora i gradskih četvrti, tako da podržali smo ovaj proračun koji je veći je osjetno u odnosu na prošlogodišnji i nadamo se da će se prihodi realizirati u tom obimu kako bi se svi predviđeni projekti mogli realizirati. Ja bih rekao za njega pre svega da je vrlo, vrlo realan. On je od evropskih projekata obuhvatio samo ono gdje smo potpisali ugovore, i on kao takav je danas na 270 milijuna za sljedeću godinu ili preračunato u eure. Već sada mogu reći da će u sljedećoj godini biti vjerojatno između 8 i 10 milijuna eura još novih investicija. Ali ćemo sa veseljem napraviti nove rebalanse ako će prihod doći, a čvrsto vjerujem da hoće. Rekao bih da je taj naš proračun zaista u ovom vremenu i razvojni, da on kao takav nastavak ulaganja u komunalnu infrastrukturu, isto tako je i u neke društvene institucije, oporavak od potresa, dodatno ulaganje u obrazovanje, ali smo bili socijalno zaista osjetljivi i u novom povećanju vrtića, a ekonomska cijena ide gore. Sve ovo povećanje, osim jednog eura, ide na teret grada. To govori o jednoj našoj trajnoj orijentaciji koja je vezana za mlade, za ulaganje u obrazovanje, ali bi isto tako rekao i u sport koje se sredstva povećavaju, ali prvenstveno i gotovo isključivo za djecu. Mislim da je to dobra orijentacija. Veliki naglasak u proračunskim stavkama stavljen je na razvoj gospodarstva i sporta. Tu mogu istaknuti dakle, da su prihvaćeni prijedlozi SDP-a za poticanje poduzetništva, dakle sredstva se povećavaju značajno za izravne potpore poduzetnicima i osniva se dakle savjetovalište za poduzetnike u suradnji sa organizacijom obrtnika grada Zaprešića. U tom smislu smatramo da je i u tom smjeru konačno usmjeren proračun kvalitetno. A jednako tako ono što nas posebno raduje, što podržavamo, je osim infrastrukture koja je pojačana u ovom proračunu planirana, projektiranje i izgradnja nove osnovne škole, ali ne samo to, već i projektiranje i buduća izgradnja u narednom razdoblju u nekoliko sportskih centara u Zaprešiću. A što se tiče rasprave o sportu, bila je zanimljiva, svakako da je povećanje sredstava u sportu potrebno zbog razvoja sporta u samom gradu Zaprešiću. Međutim, vijećnici još jednu stvar nisu spomenuli, a da je dio sredstava ipak predviđen i za sport u predškolskim i školskim ustanovama. Nadamo se da će u sljedećoj godini ova sredstva biti utrošena kroz dodatni poticaj mladim sportašima da ostaju u Zaprešiću, da se priključuju seniorskim ekipama naših klubova kako bi ovdje ostvarili vrhunske sportske rezultate i baš zato povećanje ove na stavci zajednice sportskih udruga iskoristit će se za stipendiranje određenih sportaša i za nagrade onim najboljima u gradu Zaprešiću. Na sjednici je usvojeno i vraćanje poreza na potrošnju alkoholnih pića koji je bio ukinut u sklopu potpora za podršku gospodarstvu tijekom pandemije koronavirusa. Govorimo o vremenima u kome se nalazimo, kada govorimo o gospodarskoj aktivnosti osjećamo zaista našu osjećajnost. Kada govorimo o gospodarstvenicima, dakle mi smo, a za razliku od nekih gradova koji to nisu radili, dakle privremeno porez na potrošnju ukinuli,
tako dugo dok traje korona. Pa smo to jednim dijelom malo i produžili. Donijeli smo odluku da od 1.1. vraćamo taj iznos natrag, doduše ne sa 3%, nego sa 2,5%, jednim manjim dijelom manje, te na način jasno sa tim sredstvima ukupno gledamo i gledajući prije svega ulažemo u daljnji razvoj, u nove projekte, u domaće komponente, jer zaista izazov ove omotnice koja je pred nama 21. 27. zaista izazov za sve nas. Grad je proširio i odluku o sufinanciranju programa predškolskog odgoja i obrazovanja sukladno povećanju ekonomske cijene vrtića, a proširena je potpora za djecu u domiteljskim obiteljima, kao i sam sistem bodovanja, što može biti više no pozitivan primjer ostalima. Rekao bih da je i ovo povećanje cijena 95% ponovo na teret grada i danas od 1.1. u ekonomskoj cijeni će roditelji sudjelovati sa 27%, a dakle sa ostatkom je grad, ili ako dodamo tome i one subvencije koje su za drugo, treće dijete ostalo, tada roditelji plaćaju 24%, a 76% grad. Kada je riječ o ovoj posebnoj grupi, a koja je zaista osjetljiva, to su udomitelji, zaista smo bili izuzetno osjetljivi i prema prijedlogu i prihvatili na naš teret dobrim dijelom i mogućnost upisa, ali i dobrim dijelom i troškove, jer zaista djeca koja su udomljena to i zaslužuju. Ponosni smo na to. Ja vjerujem čvrsto da, ja osobno nisam stručnjak za tu temu, ali uvažavamo i poštujemo struku i odvajamo sredstva za tu namjenu. Ja vjerujem da možemo biti dobar primjer ostalima. Na kraju valja istaknuti kako je jednoglasnom odlukom vijećnika odlučeno kako će se 110.000 kuna iz proračunskih zaliha dodijeliti za popravke objekata oštećenih požarom u ulici Augusta Šenua u Zaprešiću. U Zaprešićkoj vršilnici u organizaciji Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić održano je 4. izdanje festivala poezije Ban Josip Jelačić. U užem izboru bilo je odabrano 8 finalista, a prestižnu nagradu Konjanik osvojila je pjesnikinja Davorka Črnčec. Iako je Ban Josip Jelačić od šire javnosti u najvećoj mjeri prepoznat po svojim ostvarenjima u ulozi političara i vojskovođe, on je bio također pjesnik i dramatičar koji je svojim literarnim djelima utjecao na mnoge druge pjesnike i pisce, poput primjerice Ferde Livadića. Kako bi se sačuvao spomen i na ovaj dio Banove osobnosti, održana je manifestacija Festival poezije Ban Josip Jelačić u organizaciji Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić. Tako je, večeras smo na 4. festivalu poezije Ban Josip Jelačić, za koji dodjeljujemo za najbolje prijavljene autore i njihove pjesme nagradu Konjanik. Ovaj festival je pokrenut u čast našem najpoznatijem stanovniku grada Zaprešića, Banu Josipu Jelačiću. Njemu u čast ne samo kao vojskovođi i banu, nego i poetu, velikom zaljubljeniku u poeziju i lirsko stvaralaštvo, koje možda i nije dovoljno poznato u široj javnosti. Popularnost festivala raste iz godine u godinu, što potvrđuje i veliki broj pristiglih radova iz cijele Hrvatske, a ovogodišnja tema je bila budućnost. Da, nevjerojatno je, stvarno rastemo svake godine sve više i više. Popularnost samog festivala je očita po broju prijavljenih pjesama i autora. Više od 100 ove godine prijavilo se, tako da je žiri imao poprilično težak zadatak u odabiru najboljeg. Pa bilo je posao, to je uvijek nekako ugodan posao, rekao bih, jer je i nama žiriju to bila prilika da nekako otplovimo ili isplovimo iz stvarnosti koja je počesto tako površna, ubrzana, dosadna, i mi smo imali priliku onako stati na tren i uroniti u neke druge svijetove, tako da smo i mi uživali. Doduše, imali smo težak zadatak jer je pristiglo zbilja mnoštvo kvalitetnih radova. Između ovog mnoštva radova i autora odabrano je 8 finalista koji su bili pozvani na festival. Pratim natječaje, volim poslati radove na natječaje, to je uvijek nekakav backfit nama koji pišemo, ako se plasiramo u nekakav izbor za zbornik, znači da radimo dobro. Ako ne dostignemo možda nekakav maksimum na nekom festivalu, znači da moramo još nešto popraviti. Tako da volim konkurirati, a mi smo povezani, imamo te stranice, književne portale gdje pratimo natječaje koji su aktualni. Jedna je bila dosta dugačka, tako ja pišem dosta dugačke pjesme, rekao, neću te slati, moram to izbjeći. I sad koji od ove dvije i na kraju, kliknem na tu treću i evo, tu sam.
Napisala sam je za ovu priliku, iako rijetko pišem po, da tako kažem, narudžbi, ali bila sam inspirirana nekim situacijama u životu, tako u vezi s mojim poslom, jer radim kao nastavnica. Ovdje se tako smislenim i suvislim čini uporabiti naslov pobjedničke pjesme i prozvati pjesnike čuvarima vatre, baš kao što to čini pjesnikinja u svojoj pjesmi o čuvarima vatre, koja traži čuvare, zahvaljujući čijem nestanku su se među ljude uvukla teška, olovna i surova raspoloženja i osjećaji. Između njih upravo je pjesma Davorke Črnčec, naslova o čuvarima vatre, svojoj autorici ove godine donijela nagradu Konjanik, koju je uručila ravnateljica Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić, Maja Mikulić. Zapravo moram iskreno reći da je već puno što sam ovdje, što sam među ovim vrsnim pjesnicima, među jakom konkurencijom, tako da ja sam sretna, ako je to odlično. Osim izvođenja pjesama samih finalista, festival je obilovao i glazbenim kao i scenskim nastupima Filipa Merčepa, Katarine Madiraca, Jakoba Filića te Roko Vušković Trija. Uz prigodan program na Trgu Ivana Pavla II. Na Zaprešićkom adventskom vijencu zapaljena je prva adventska svijeća. Zapalili su je velečasni Frkonja i zamjenik gradonačelnika grada Zaprešića Alan Labus. Draga kršćanska, braćo i sestre, palimo prvu adventsku svijeću. Uz sjaj prve adventske svijeće ušli smo u vrijeme došašća i pripreme za Božić. Ona je simbol nade. Ušli smo u vrijeme adventa ili došašća. Kao što ste lijepo rekli, večeras smo evo ovdje na našem trgu Ivana Pavla II. Zapalili prvu adventsku svijeću. 400 svijeće na adventskom vijencu, što simboliziraju 4 tjedna koje nas dijele, znači, od proslave svetkovine Isusova rođenja, od blagdana Božića. Ono što bi nas uvijek trebalo ovo vrijeme podsjećati i poticati je zapravo na budnost. Jer mi se kroz to došašeni pripremamo za Isusovo rođenje. Isus se samo jednom rodio. Mi slavimo Božić kao spomen čin na Isusovo rođenje koje se dogodilo. Već nam došaše i vrijeme koje nas potiče da se mi pripremamo za onaj konačni susret s Gospodinom koji će doći u konačnici vremena, ali isto tako za naš osobni susret sa Gospodinom. Evo, zato bi nas ovo vrijeme uvijek trebalo poticati da budemo uvijek budni, da budemo uvijek spremni na susret s Gospodinom. U vremenu epidemije vjernici su bili odvojeni od crkve i njihov odnos s Bogom na taj način bio je nešto drugačiji. Neki su s epidemijom prošli svojevrsnu katarzu, a dotad su trebali dugo čekati da shvate što za Božić zapravo treba raditi. Vrijeme korone zaista nas malo udaljilo, s neke strane u nekim dijelovima nas je zapravo i približilo, imali smo više mogućnosti i vremena da budemo kao obitelj zajedno. Ali mnogo ljudi mi je došlo reći da se ih upravo korona potaknula da više mole, da zajednički mole, što je zapravo jedan dobar put priprave za ono što sam rekao za susret s Gospodinom. Čekajte, slušao sam ovamo malo osluhnuti misli ljudi. Pomalo sam se zabrinuo. Zašto? Kako Anđo može biti zabrinuo? Poslušajte i sami. Evo čuje Marka. Onda čisti čizmicu za Svetog Nikolu. Jako se boji Krampusa. Adventska svijeća zapaljena je u božićno uređenom Zaprešiću. Drago nam je da smo u suradnji sa turističkom zajednicom grada Zapreša i našim komunalcima ovako lijepo uredili naš glavni gradski trg. Pred dočašće adventu u našemu gradu i po dobroj staroj tradiciji na današnji dan upalili svijeću. Podosta se naših sugrađana i župljana ovdje okupilo i vjerujem da će i u dane koji su pred nama ovdje biti interesantno, jer pred nama je bogat program u razdoblju adventa, a očekuje se i jedan lijep novogodišnji program, pa svi oni koji će imati želju s nama zajednički ući u 23. to mogu na Ivana Pavla II. Paljenjem prve adventske svijeće službeno je otvoren takozvani najslađi advent u Zaprešiću. Ovogodišnje događanje je počelo, a u narednih više od mjesec dana građane će između ostalih zabavljati i Saša Lozar, Meritas i Jelena Radan, tri soprana One i Luka Nižetić. Svjetlost koju nam daješ ti, ne kuđe
Hrvatska udruga za Alzheimerovu bolest održala je predavanje ovoj opakoj bolesti u gradskoj knjižnici Ante Kovačića. Posjetitelji su mogli doznati koji su znakovi i simptomi ove bolesti, kako živjeti s njom, te kako živjeti s oboljelima od Alzheimerove bolesti. Hrvatska udruga za Alzheimerovu bolest održala je predavanje o 10 ranih znakova demencije, od koje u svijetu, ali i Hrvatskoj, boluje velik broj ljudi. Svjetska zdravstvena organizacija i naša krovna Svjetska federacija nacionalnih udruga za Alzheimerovu bolest procjenjuje da je to negdje u Europi oko 7%. 7% osoba starih od 60 godina. Iz toga proizilazi da je u Hrvatskoj negdje oko 100.000 osoba koje žive sa demencijom. Prvi znakovi demencije su gubitak pamćenja o stvarima koje su se netom dogodile. One starije stvari koje su se ukorijenile, duboko usjekle u naše pamćenje, njih ćemo se sjetiti, a ove koje su se upravo dogodile, što ne možemo zapamtiti, što je netko rekao prije minutu, dvije, ili što smo mi naumili napraviti pa se više ne možemo staviti, to je već ozbiljan znak da bi trebalo ići kod specijalista, neurologa ili psihijatara da se procijeni da li je to zaista posljedice Alzheimerove bolesti ili jednostavno nekog popuštanja naših umnih sposobnosti koje se ipak događaju sa godinama. Umirovljena profesorica književnosti Marija Lacko 12 godina se brinula o svom suprugu. U tome joj je pomoglo savjetovalište za neformalne njegovatelje kojem se i sama priključila nakon njegove smrti. Svima preporuča da se obrate ovoj udruzi, jer kad dementna osoba izgubi logiku, jako je teško s njom komunicirati i živjeti. Ono što je sad napravio, nakon 5 minuta će tvrditi da nije. Naprimjer, da date mu ručak, on pojede, za 5 minuta tvrdi da mu niste dali ručak. To je ovako jedan od benignih situacija, ali ima ih koliko god hoćete. Nemate komunikaciju s njim kad on ništa ne razumije i sve zaboravi. To je broj jedan, a onda to postane sve malignije i malignije, to je sve teže i teže. Tako kako se bolest razvije, jer nije to samo bolest u mozgu. Mislim, u prvom redu moramo maknuti stigmu da je to psihička bolest. To uopće nije psihička bolest, to je neurodegenerativna bolest, to propadanje mozga koji pređe onda na leđnu moždinu, propadanje i to. Pošto je leđna moždina ta što se sve odvija u njoj, znači hrana koja prolazi kroz tijelo ne može se pravilno, minerali, vitamini koji su potrebni za tijelo ne mogu se razgraditi. To sve prolazi kroz tijelo, takva bolesnik izgubi imunitet, podložan je svim infekcijama, naročito respiratornih organa, urinarnih organa, oni zapravo od toga i umiru. To je posljedica bolesti. Bolest može trajati i 10-12 godina, obično traje 4-5 godina. Za to vrijeme iscrpi potpuno članove obitelji s kojom živi. Oni mogu postati i agresivni, bježe od kuće, hoće van, stalno imaju jedan osjećaj kretanja, oni mogu čitavu noć prohodat po hodniku, svima tamo, dok već poludiš, ne možeš ga ni gledat. Ima, mislim, 100 situacija u kojima čovjek se nađe, ne zna izlaz iz toga, zato vrijeme treba doći kod nas malo porazgovarati da vidimo šta se može napraviti. Dobar životni standard, uravnotežena prehrana, fizička i mentalna aktivnost, bogat društveni život te stimulativni okoliš i zdrav san glavne su mjere u borbi protiv razvoja demencije. U Maloj dvorani osnovne škole Antuna Augustinčića održalo se službeno predstavljanje gimnastičkog kluba Zaprešić. Tim povodom potporu novom gimnastičkom klubu došao je dati predsjednik Hrvatskog gimnastičkog saveza Mario Možnik. Jedan od najmlađih zaprešičkih sportskih klubova održao je svoje službeno predstavljanje u prisustvu predstavnika grada, zajednice športskih udruga te predsjednika Hrvatskog gimnastičkog saveza. Klub je nastao iz ideje, odnosno želje mladih zaprešičkih kineziologa i zaljubljenika u sport da svoju ljubav prema gimnastici prenesu na djecu. Pa u principu, ja sam na ideju došao zajedno sa svojim kolegom sa faksa. Mi smo stalno visili, inače sam kineziolog po struci, imali smo premijer gimnastiku, stalno smo bili u dvorani, na neki način, zaljubljeni u pokret i došla je tako ideja. I evo, osnovali klub i desila se ova priča. Mladi ljudi, dominantno smo, znači, svi zaprešića, kineziolozi, zaljubljenici u pokret, u gimnastiku, u sport.
Evo, stvarno se trudimo. Mi jako puno vremena ulažemo u ovu našu, mi zovemo, gimnastičku obitelj. I evo ga, to je u biti nekakav početak kako smo mi krenuli i cijelu ovu priču. Dobili smo još jedan klub zapravo zajednici sportskih udruga. Dobili smo jedan klub bazičnog sporta, što je nevjerojatno bitno za razvoj djece u ovoj najranijoj fazi. Ja kao predsjednik gradskog vijeća mogu stvarno biti zadovoljan da su zapravo mlada ekipa kineziologa pokrenula ovaj jedan klub gdje rade s djecom od ove najranije dobi, što je posebno važno za razvoj njihovih motoričkih sposobnosti. Prošle godine, 2021. godine, kada su mi pristupili Nikola Maleković i Filip Matković, koji su danas predsjednik i dopredsjednik ovog kluba, da bi pokrenuli gimnastički klub u Zaprešiću. Naravno da sam bio sretan jer mi volimo širiti našu gimnastičku obitelj u Hrvatskoj. Trenutno imamo 65 klubova i evo, drago mi je da je upravo gimnastički klub Zaprešić jedan od tih klubova koji je ušao u gimnastičku obitelj. Klub koji je krenuo, evo, iz skromnih uvjeta, prvo iz jedne školske dvorane koje su koristili povremeno, što je za gimnastiku dosta nezgodno jer kao sport infrastruktura je takva da imamo puno sprava, strunjača, teških sprava koje treba stalno iznositi i vraćati. Tako da je nama jako bitno da što veći broj klubova, ako mogu i svi klubovi, dobiju svoj stalni prostor. A svoj dom klub je pronašao u maloj dvorani u osnovnoj školi Antuna Augustinčića, koja trenutačno ispunjava sve njihove zahtjeve. Pa evo, zajednica sportskih udruga grada Zaprešića je na još jednu inicijativu odličnog kluba, kao što je gimnastičarski klub Zaprešić, odlučila odraditi jedan zanimljiv projekt sa našom osnovnom školom Antun Augustinčić, gdje moramo reći da je ravnateljica stvarno obje ručke prihvatila naš prijedlog da staru dvoranu za tjelesni osnovne škole Antun Augustinčić pretvorimo u gimnastičarsku dvoranu. Mi to vidimo možda kao nekako prelazno rješenje, no s obzirom na kvalitetu rada ovog kluba, koji se događa sad posljednji mjesec, dva dana, s obzirom na broj djece koji ovdje postoji, ja kao predsjednik zajednice uopće ne vidim razlog da ovo ne bude neko trajnije rješenje, jer ovaj prostor kao takav sigurno je kompatibilan da zadovolji potrebe ne samo i gimnastičarskog kluba, nego vrlo vjerojatno i svih ostalih klubova koji trebaju odraditi bazične pripreme u smislu pripreme za sezonu, gdje dečki iz gimnastičarskog kluba su rekli da su vrlo voljni pomoći i u toj suradnji cijeloj zajednici. Da, evo ga, pa mi smo biti poprilično zadovoljni. Evo, mladi smo klub, startali smo prošle godine, u kratkom roku došli smo do velikog broja članova. Evo, danas brojimo preko 200 članova. U novom prostoru, u ovoj osnovnoj školi Antuna Augustinčića u maloj dvorani, koja je u biti neiskorištena bila dok mi nismo došli ovdje, poprilično smo zadovoljni iz razloga što ovako dobre uvjete za gimnastiku nema puno klubova u Hrvatskoj. Mi ovdje možemo raditi maltene sve vježbe, još neke spravice, moramo uložiti još nešto u opremu, ali u principu zadovoljava nas u maksimalnom smislu. Osiguran im je i ovaj prostor u staroj dvorani osnovne škole Antuna Augustinčića, ali prema njihovim reakcijama oni su stvarno zadovoljni s ovim prostorom koji je za sad njima adekvatan i nadajmo se da će moći ovdje ostati što duže. Što će se dogoditi u trenutku kad bi ova dvorana trebala ići u renovaciju, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju potrudit ćemo im se i tada osigurati neki adekvatan prostor kako bi se klub mogao nastaviti razvijati. Sam klub broji preko 200 članova, među kojima je najveći broj djevojčica, što je pravi dokaz koliko ovakva vrsta kluba nedostajala u gradu. Zato sam od malena u sportu i jako volim gimnastiku, sama sam učim gredu, sama učim džjezde na gredi i gredu, uvijek sam ju imala doma i da. Evo, kako ti se sad sviđa kad imaš tu prijateljice s kojima radiš, imaš trenere koje ti iče? Meni je super, mislim da sam otišla negdje drugdje, ne bi mi bilo tak. I super sam se uklopila, svi me vole. I mislim da je stvarno okej. Okay. Osim grada i zajednice športskih udruga, klubu je pomogao da stane na noge i gimnastički savez, a iz kluba su doslovno na svome prvom natjecanju odmah vratili uloženo povjerenje. U suradnji sa nizozemskom organizacijom Sports for Children pomogli u nabavi nekih sprava, jer to je uvijek najteže u početku gimnastičkog kluba. Sprave su dosta skupe, nažalost, strunjače i sve to treba nabaviti u početku dok je klub još mlad,
Evo, tu smo mi pomogli koliko smo mogli, ali evo, koliko čujem, sportska zajednica sad pomaže, prepoznala je rad i angažman. Tu moram posebno pohvaliti evo, i predsjednika Nikolu Malekovića i dopredsjednika kluba Filipa Matkovića, koji zaista sa jednom nevjerojatnom energijom i ljubavi kao kineziolozi razvijaju ovaj klub i ja ne vidim di će biti tome kraj. Već sada najavljuju da idu na natjecanja, da se pripremaju za iduću godinu, tako da jedva čekamo da ih vidimo na natjecanjima. U prošle godine na ovoga Trešnjić kupu, to je znači natjecanje pod savezom, ovoga tamo smo se u biti prvi puta pojavili i ne bi vjerovali, u kratkom roku mi smo uspjeli svoj ekipno broncu, to je bilo ovoga poprilično komično jer smo bili totalni outsideri ovoga i uspjeli smo doći do nekakvog rezultata. To je bio super osjećaj, nisam mislila da ćemo uopće osvojiti išta, jer nas je došlo, ja mislim da 7, i nisam imala osjećaj, ali eto, sudbina je rekla svoje. Svi koji su se putem ovog priloga zainteresirali da njihova djeca se okušaju u gimnastici, više informacija mogu saznati na www.gk-zaprešić.hr, a prvi probni trening je besplatan. Došli smo do kraja i ove epizode. Uživajte i dalje uz program Televizije Zapad. Doviđenje!